U susretu 24. kola prve HNL Istra 1-9-6-1 je na gostovanju pobjedila Cibaliju 2-0. Goste do početne prednosti doveo Nigerijac Solomon u 5. minuti utakmice. Nova nevolja vinkovačke nogometaša je snašla u 29. minuti kada je isključen Glavica, a 10. minuta potom Pavić je udvostručio prednost gostujuća momčadi. Rezultat se do kraja nije mijenjao, Cibalija je pretrpjela novi, čak 17. prvenstveni poraz i sa samo 9 osvojenih bodova čvrsto je prikucana za začelje ljestvice, za pretposljednjim Splitom zaostaje 6 bodova, a u sljedećem 25. kolu u slavonskom derbiju gostuje kod Osijeka. Rukometaši Spaša u 15. kolu Premijer lige gostovali su u Umagu gdje ih istoimeni domaćin porazio rezultatom 31-27. Bila je to utakmica u kojoj je Spača tijekom svih 60 minuta bila u podređenom položaju i u kojoj su Umažani imali najveću prednost od 10 pogodaka 30-20. Tek potkraj ogleda, kada je pitanje pobjednika već bilo riješeno, a sastav Umaga opušten, Spačva je svoj poraz učinila ipak podnošljivim. Završilo je, podsjećamo, 31-27 za Umag, koji je tom pobjedom praktički potvrdio drugo mjesto na ljestvici i plasman u ligu za prvaka. Kod Umaga najbolji Severac, koji je postigao 13 pogodaka, najefikasniji kod Spačve Karaula i Marin Jurić, svaki po 5. Inače, Spačva je na 3. mjestu Premijer ligaške ljestvice s posrealnim izgledima za plasman u ligu za prvaka, u kojoj će se plasirati 4 prvoplasirane momčadi nakon osnovnog dijela sezone do kraja koje su preostala još 3 kola. U sljedećem 16. kolu Spačva na domaćem parketu dočekuje sastav Metalca, koji je bodovno izjednačen s kaštelanskom Ribolom na začelju ljestvice. Sjajno su reagirale odbojkašice Vukovara i u izuzetno značajnoj utakmici odigranoj sinoć na parketu sportske dvorane osnovne škole Bartola Kašića u okviru 3. kola do igravanja za ostanak u Superligi pobijedile su Novu Gradišku, izravno konkurente za ostanak u društvu najboljih, s maksimalnih 3-0. Novi ogled istih suparnika zakazan je već za srijedu, domaćin mu je Nova Gradiška, od koje Vukovar sad ima 2 boda više. U slučaju pobjede u nadolazećem ogledu vukovarske odbojkašice praktički bi osigurale ostanak u Superligi, dok bi ih eventualni poraz odveo u neizvjesnu, ali ne i bezizlaznu situaciju. U organizaciji Hrvatskog tekvando saveza i Zagrebačkog kluba Metalac upriličeno je državno prvenstvo za mlađe seniore, koje je okupilo natjecatelje iz 28 klubova iz cijele Hrvatske. Među njima dakako bili su i članovi Vinkovačkog Sajnamija, troje od njih završilo je na pobjedničkom postolju: Dominik Greifenstein, Martina Begonja i Doris Lukić, svatko u svojoj težinskoj kategoriji, osvojili su brončane medalje. Čestitamo!